Dobar dan, drage učenice i dragi učenici 6. razreda. Dobrodošli u još jednu video lekciju iz matematike. Nastavljamo računati s potencijama s bazom 10 i nenegativnim cjelobrojnim eksponentom. Moje ime je Brankica Majdić. Danas ćete moći zbrajati, oduzimati i množiti s potencijama baze 10 i nenegativnih cjelobrojnih eksponenata. Također, za one koji budu htjeli više, u proširenom sadržaju dijeliti s potencijama baze 10 i nenegativnih cjelobrojnih eksponena. Pa ponovimo iz prošle lekcije. Kažemo da su 10 na nultu, 10 na prvu, 10 na drugu, 10 na treću, 10 na četvrtu potencije broja 10. Potencija je kraći zapis umnoška jednakih faktora. Pa primjerice, potencija 10 na četvrtu. U potenciji 10 na četvrtoj broj 10 je u stvari baza, to je broj koji množimo samim sa sobom. Broj 4 naziva se eksponent, taj broj nam kaže koliko puta množimo bazu samu sa sobom. I još jednom istaknemo kako je 10 na prvu jednako 10 i 10 na nultu jednako 1. I kratko još jednom objašnjenje zašto se naša tema zove potencije s bazom 10 i nenegativnim cjelobrojnim eksponentom. Eksponenti 1, 2, 3, 4 i tako dalje u beskonačnost doista jesu prirodni brojevi. Međutim, je li nula prirodan broj? Ne, nula nije prirodan broj. Nula pripada skupu cijelih brojeva. Nije ni pozitivan, nije ni negativan. I to je razlog zašto se naša tema zove potencije s bazom 10 i nenegativnim cjelobrojnim eksponentom. Ponovimo. Krenimo od potencije s kojom ste već računali u skupu cijelih brojeva, kvadrata broja 10. Molim vas, uzmite olovku i papir, zaustavite video filmić i izračunajte. Minus 10 na kvadrat i drugi zadatak u zagradi minus 10 pa sve na kvadrat. U prvom zadatku minus 10 na kvadrat možemo još pisati kao minus 1 puta 10 na kvadrat. Kvadrat se odnosi samo na broj 10, pa ćemo broj 10 množiti sam sa sobom. Dakle, minus 1 puta 10 puta 10 iznosi minus 100. U drugom zadatku, u zagradi minus 10 na kvadrat, kvadrat se odnosi na negativan broj 10, pa prema pravilu to znači da ćemo negativan broj 10 pomnožiti 2 puta sam sa sobom. Minus 10 puta minus 10, što iznosi 100. Imamo umnožak 2 negativna cijela broja, a njihov rezultat je uvijek pozitivan. Primjer prvi. Izračunajmo vrijednost potencije. Pod A, u zagradi minus 10 sve na treću. Pod B, minus 10 na treću. Pod C, u zagradi minus 10 na četvrtu. I pod D, minus 10 na četvrtu. Molim vas, uzmite papir i olovku, zaustavite video film i pokušajte riješiti sami. Dakle, minus 10 u zagradi sve na treću znači da se negativan cijeli broj minus 10 treba pomnožiti sam sa sobom 3 puta. Kako imamo neparan broj negativnih faktora, konačno rješenje će biti negativno. Konačno rješenje je minus 1000. U sljedećem primjeru imamo minus 10 na treću. To možemo drugačije pisati kao minus 1 puta 10 na treću. 10 na treću znači da se broj 10 množi sam sa sobom 3 puta. Konačno rješenje je minus 1000. U primjeru C, u zagrade minus 10 na četvrtu znači da se negativan broj minus 10 množi sam sa sobom 4 puta. U ovom slučaju imamo paran broj negativnih faktora
Kako minus puta minus daje plus, konačno rješenje je pozitivno i iznosi 10.000. U sljedećem primjeru, minus 10 na četvrtu, ponovo možemo pisati kao minus 1 puta 10 na četvrtu. U raspisu to znači minus 1 puta 10 puta 10 puta 10 puta 10, što iznosi minus 10.000. Uočimo još jednom. Minus 10 se u zagradi na treću. Znači da ćemo negativan broj 10 množiti sam sa sobom 3 puta. Minus 10 puta minus 10 puta minus 10, što iznosi minus 1000. Vrijednost potencije negativne baze i neparnog eksponenta je negativna. Minus 10 u zagradi sve na četvrtu označava da će se negativan broj minus 10 množiti sam sa sobom 4 puta. Minus 10 puta minus 10 puta minus 10 puta minus 10 iznosi plus 10.000 ili jednostavnije 10.000. Vrijednost potencija negativne baze i parnog eksponenta je pozitivna. Primjer drugi. Svemirska letjelica Galaxy 07 na svom putu prema Jupiteru na udaljenosti 10 na četvrtu kilometara od Zemlje napravila je kratko usporavanje zbog usklađivanja elektroničkog sustava. Zatim isti postupak ponovila nakon ovih 10 na četvrtu kilometara te još jednom nakon sljedećih 10 na četvrtu kilometara. Nakon toga letjelica je uspješno nastavila svoj put. Nakon koliko kilometara udaljenosti od Zemlje je elektronika u potpunosti usklađena. Dakle, kako je 10 na četvrtu kilometara 10.000 kilometara, možemo zbrojiti 10.000 plus 10.000 plus 10.000 jednako je 30.000. Nakon 30.000 kilometara letjelica je uspješno nastavila svoj put. Za jako velike udaljenosti zapis pomoću potencije je kraći i brži. Jesmo li udaljenost od 30.000 km mogli kraće zapisati? Kako? 30.000 je 3 puta 10.000, to je 3 puta 10 na četvrtu. Jesmo li zbroj 10.000 plus 10.000 plus 10.000 mogli kraće zapisati? Kako? Pa primjenjujemo, kao i u prethodnom primjeru, dakle svaki od brojeva 10.000 možemo zapisati u obliku potencije s bazom 10. 10 na četvrtu plus 10 na četvrtu plus 10 na četvrtu. Možemo li pojednostaviti i zbrojiti izraze s potencijama? Svaku od ovih potencija možemo zapisati kao umnožak prirodnog broja 1 i potencije 10 na četvrtu. 1 puta 10 na četvrtu plus 1 puta 10 na četvrtu plus 1 puta 10 na četvrtu. Uočavamo zajednički faktor, a to je ista potencija sa jednakom bazom, jednakim eksponentom, 10 na četvrtu. Kako bismo izbrojili, zbrajamo brojeve uz njih. 1 plus 1 plus 1, dakle u konačnici 3 puta 10 na četvrtu. Inače, brojeve koje množimo sa potencijom, kao što su 1 i 3, 1 puta 10 na četvrtu, 3 puta 10 na četvrtu, nazivamo koeficijentima potencije. Primjer treći, pojednostavnite. 10 na treću plus 10 na petu. Razmislite i pokušajte sami. Ovaj izraz ne možemo pojednostaviti. Potencije imaju istu bazu, ali različite eksponente. Stoga ne možemo izlučiti zajednički faktor, zajedničku potenciju i zbrojiti koeficijente. Pojednostaviti zbrajanjem i oduzimanjem možemo samo one potencije koje imaju jednake baze i jednake eksponente. Potencije jednakih baza i jednakih eksponenata
Zbrajamo, odnosno oduzimamo tako da im zbrojimo, odnosno oduzmemo koeficijente i dobiveni rezultat pomnožimo zajedničkom potencijom. Pa pojednostavimo potencije. Pod a, minus 9 puta 10 na sedmu plus 3 puta 10 na sedmu minus 2 puta 10 na sedmu. Pod b, 3,2 desetinke puta 10 na devetu plus 1,8 desetinke puta 10 na devetu. Ovdje nam je prilika malo ponoviti računanje sa decimalnim brojevima. U c zadatku minus 3 puta 10 na šestu minus 7 puta 10 na petu plus 5 puta 10 na šestu plus 3 puta 10 na petu. Molila bih vas, zaustavite videofilm, uzmite papir i olovku i pokušajte sami riješiti. U A zadatku uočavamo zajedničku potenciju 10 na 7. Rekli smo zbrajamo ih tako da im zbrajamo i oduzmemo koeficijent. Minus 9 plus 3 minus 2. Konačno rješenje je minus 8 puta 10 na 7. U B primjeru 3,2 desetinke puta 10 na 9 plus 1,8 desetinki puta 10 na 9. Također kao i u prethodnom primjeru uočavamo zajedničku potenciju 10 na 9. Izbrajamo koeficijente uz potenciju 10 na 9. 3,2 desetinke plus 1,8 desetinki. Dakle, konačno rješenje je 5 puta 10 na 9. A decimalne brojeve zbrajamo tako da pazimo kako ih potpisujemo, desetinke ispod desetinki, decimalna točka ispod decimalne točke, jedinice ispod jedinice, zbrajamo kao da su prirodni i zapisujemo decimalnu točku. Dakle, 3,2 desetinke plus 1,8 desetinki je 5 cijelih. U primjeru C, minus 3 puta 10 na 6, minus 7 puta 10 na 5, plus 5 puta 10 na 6 plus 3 puta 10 na 5. Prvo možemo uočiti da imamo dvije vrste potencija. Njihove su baze jednake, to je broj 10, ali su im eksponenti različiti. Možemo zbrajati i oduzimati samo potencije jednakih baza jednakih eksponenata, pa ćemo ih tako i grupirati. Dakle, zbrajamo koeficijente uz potenciju 10 na 6, minus 3 plus 5 i koeficijente uz potenciju 10 na 5, minus 7 plus 3. Konačno rješenje je 2 puta 10 na 6 plus minus 4 puta 10 na 5. Letjelica Let 1, koja kruži iznad površine Zemlje, u određenom vremenu napravi put duljine 10 na 3 km. Njenzin poboljšani model Let 2 u istom vremenu napravi 10 na 2 puta veći put. Koliko kilometara u istom vremenu preleti Let 2? Kako Let 2 u istom vremenu preleti 10 na 2 puta više kilometara, to broj kilometara koji načini Let 2 iznosi 10 na drugu puta 10 na treću. Kako bismo mi to sada izračunali, prvo ono što možemo je raspisati što znači 10 na drugu. 10 na drugu je 100, 10 na treću je 1000, 100 puta 1000 je 100.000, a sada to možemo kraće zapisati kao potenciju broja 10, 10 na petu. Dakle, imamo 10 na drugu puta 10 na treću je jednako 10 na petu. Pomnožimo 10 na četvrtu puta 10 na treću, 10 na drugu puta 10 na sedmu. Pa krenimo. U A primjeru 10 na četvrtu puta 10 na treću. Na sličan način možemo ponovo raspisati. 10 na četvrtu je 10.000, 10 na treću je 1000, 10.000 puta 1000 je 10 milijuna, a to kraće sada možemo zapisati pomoću potencije
sa bazom 10, 10 na 7. Dakle, 10 na četvrtu puta 10 na treću je 10 na sedmu. Uočavate li nekakvu pravilnost prilikom množenja prethodnih potencija? 10 na četvrtu puta 10 na treću je 10 na sedmu i 10 na drugu puta 10 na treću je 10 na petu. Da, dobro ste uočili. Potencije jednaki baza množimo tako da bazu prepišemo, a eksponente zbrojimo. Primijenimo ovo pravilo u sljedećem zadatku. 10 na drugu puta 10 na sedmu. Primjenom ovog pravila zadatak se vrlo brzo rješava. Bazu 10 prepisujemo, eksponente zbrajamo. 2 plus 7 je 9. Međutim, možemo to i provjeriti. 10 na drugu možemo zapisati kao 100, a 10 na sedmu kao 10 milijuna. 100 puta 10 milijuna je 1 milijarda, što kraće pišemo 10 na 9. Primjer 7. Izračunajte. 2 puta 10 na 5 puta minus 3 puta 10. Sve bih vas molila, uzmite papir i olovku, zaustavite video filmić i pokušajte sami riješiti. Dakle, kako bismo riješili ovaj zadatak, uočimo prvo potencije. 10 na petu, ali i broj 10. Broj 10 je vrijednost potencije sa eksponentom 1. Pa naravno, množit ćemo brojeve 2 i minus 3, što su koeficijenti, i množit ćemo potenciju sa potencijom. Da bismo to učinili, koristit ćemo jedno svojstvo množenja cijelih brojeva, zamjena mjesta, a njega zovemo komutativnost. Dakle, zamijenit ćemo mjesta faktorima 10 na 5 i faktoru minus 3, te ćemo pomnožiti brojeve 2 i minus 3, te potencije 10 na 5 i 10 na 1. U konačnici, konačno rješenje je minus 6 puta 10 na 6. Za one koje žele više, mogu do kraja pogledati videofilm. Kaže, zapišimo količnik 10 na 7 podijeljeno sa 10 na 3 kao potenciju. Ovaj količnik u stvari možemo zapisati pomoću razlomka. Pa 10 na 7 u brojniku raspisujemo kao umnožak broja 10 sam sa sobom 7 puta, a u nazivniku 10 na 3 raspisujemo kao umnožak broja 10 samog sa sobom 3 puta. Ovdje sada možemo uočiti kako i u brojniku i nazivniku imamo umnoške, faktorizirali smo ih. Dakle, sada možemo i pojednostaviti ovakav razlomak i kratiti. Možemo kratiti u brojniku i u nazivniku 10 sa 10. I koliko puta takvih parova imamo? Pa takva imamo 3 para. Dakle, možemo kratiti paru u brojniku i nazivniku 10 sa 10. U nazivniku ostane 1, a u brojniku 10 puta 10 puta 10 puta 10, što iznosi 10 na četvrtu. Dakle, 10 na sedmu podijeljeno sa 10 na treću je 10 na četvrtu. Možete li na temelju ovoga zaključiti, a i prethodnih slučajeva, kako bismo podijelili potencije jednakih baza različitih eksponenata? Potencije jednakih baza dijelimo tako da bazu prepišemo, a eksponente oduzmemo. Zadaci za one koje žele više nalaze se na linku. Vama, dragi učenici, želim puno uspjeha u učenju i radu. Sve vas srdačno pozdravljam i do idućeg susreta. Doviđenja!